Što je tabani fibroma? Plantarna fibroma je masa koja se razvija ispod kože dužna stopala. To je u biti nekancerozni tumor sastavljen od hrskavice i drugih mekih tkiva. Većina plantarnih fibroma su bezopasni i ne uzrokuju simptome ili veće zdravstvene probleme. Međutim, ako postoji više struki tumor ili fibroma raste vrlo velika, Osoba može imati poteškoća u hodanju ili kroničnim bolovima i osjetljivosti u zahvaćenom stopalu. Liječnik može procijeniti simptomatski fibrom tabane i odrediti je li potrebno liječenje u obliku lijekova ili operacije. Nije jasno što uzrokuje razvoj plantarne fibrome. Tumori nastaju iz strake elastičnog vezivnog tkiva zvanog plantarna fascija koja podupire luk stopala. Mnogi liječnici vjeruju da povremene ozljede, plantarne fascije, koje se mogu dogoditi s visokom razinom aktivnosti ili nošenjem neodgovarajuće obuće, mogu prethoditi razvoju fibroma. Fibromi su češće u muškaraca nego kod žena, a većina ljudi koji ih razvijaju su sredovječni ili stariji. Vlakna tabana obično su vrlo mala i asimptomatska. Čak su i velike kvrge obično bezbolne iako mogu postati vidljive kada nosite uske cipele ili bose. Fibrom se može nadražiti i upaliti pretjeranim hodanjem ili trčanjem, što može rezultirati crvenilom, nježnošću i oteklinama oko mase. Važno je posjetiti liječnika kad se pojavi kronična bol u nogama ili neobična čekić kako bi se dobila točna dijagnoza i saznali mogući načini liječenja. U većini slučajeva liječnik može diagnosticirati fibrozu tabana jednostavnim osjećajem kvržice u stopalu i pitanjem o simptomima. Fibrom je obično čvrst na dodir i može se lagano pomicati ispod kože. Skeniranje slike može se poduzeti u nekim slučajevima kako bi se utvrdilo oštećenje trake i utvrdilo točnu veličinu tumora plantarna fibroma koja ne uzrokuje simptome obično ne zahtjeva liječenje. Liječnik može jednostavno predložiti da pazite na masu kako biste bili sigurni da u budućnosti neće rasti. Ako su prisutni bolovi i upale, liječnik može ubrizgati stopalo s kortikosteroidom ili propisati topičnu protupalnu kremu on ili ona također mogu predložiti ulaganje u udobnije cipele ili umetke za podmazivanje kako bi se smanjio pritisak na dno stopala. Operacija je potrebna samo ako fibromi postanu vrlo veliki i bolni. Iskusni kirurg može pažljivo ukloniti masu iz plantarne fascije i popraviti okolno tkivo. Pacijenti koji su podvrgnuti kirurškom zahvatu obično moraju odmarati noge barem dva tjedna, a zatim pohađati fizikalne terapije kako bi osigurali potpuno oporavak.